Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, Vijesti dana. BiH bez rješenja zahtjeva rudara, prosvjede nastavljaju u rudnicima. Bosna i Hercegovina će zbog blokade iz Republike Srpske ostati bez velikih investicija, poručio Varhej. U proteklom danu 48 osoba preminulo, a 825 zaraženo koronavirusom u našoj zemlji. Novo izabrana švedska premijerka podnijela ostavku samo nekoliko sati nakon što je imenovana na tu dužnost. U rezidenciji šefa izaslanstva Europske unije Johana Sattlera održava se radna večera u čast evropskog povjerenika Olivera Varheja. Nazočna su i trojica BiH političkih čelnika. Na večeru su pozvani predsjednik SDA Bakir Izetbegović, čelnik SNSD-a Milorad Dodik i prvi čovjek HDZ-a BiH Dragan Čović. Više detalja ima naš reporter Ivan Katavić. Pa Sanja, evo prije nekih pola sata završena je radna večera koja je održana ovdje u rezidenciji šefa izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini Johana Sattlera. Brojne ekipe novinara su ovdje bile, međutim niti jedan od sudionika kojeg ste spomenuli u najavi nije želio dati izjave novinarima, tako da smo ostali uskraćeni za informaciju o čemu se razgovaralo na toj radnoj večeri. Ono što je ranije izjavio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik nakon sastanka u Banja Luci, da je glavna tema razgovora kako odblokirati državne institucije u Bosni i Hercegovini. A sve to u cilju kako bi Bosna i Hercegovina sudjelovala u velikim investicijama koje Europska unija planira namijeniti za Zapadni Balkan, među kojima bi se okoristila i Bosna i Hercegovina, prije svega u izgradnji autoputa koridora 5C i nekim drugim investicijskim projektima. Moram reći to da je prije ove radne večere održan i sastanak gospodina Varhelija sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom u Banja Luci, na kojem je sudjelovala i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Dodik je nakon tog sastanka ponovio da Republika Srpska ne planira, odnosno nije nikakva prijetnja očuvanju mira u Bosni i Hercegovini, i ponovio je i to da Bosna i Hercegovina, znači, nije prijetnja miru, te da je protiv uloge stranaca i pravnog nasilja u Bosni i Hercegovini. Toliko za ovo javljanje iz Sarajeva ispred rezidencije šefa izaslanstva Europske unije u Bosni i Hercegovini. Hvala Ivana za javljanje. Vraćanje dijaloga u institucije, deblokada i reforme, to su prema ocjeni Europskog povjerenika za susjedstvo i proširenje prioriteti svih prioriteta u Bosni i Hercegovini. Oliver Varhej ranije danas se sastao sa nizom političkih čelnika i predstavnika BiH institucija. Upozorio je, ako ovako nastave, političari će građane koštati milijarde eura europskih ulaganja. Bosna i Hercegovina nema vremena za gubljenje. Političari se moraju vratiti radu u institucijama i evropskoj agendi. U suprotnom, građani ove zemlje mogli bi da trpe. Na kocki je 1,5 milijardu evropskog novca za infrastrukturne projekte, među kojima prednjači koridor 5C. Jasan je bio evropski komesar za proširenje nakon nekoliko sastanaka s predstavnicima institucija BiH. Povlačenje Republike Srpske i ugrožavanje državnih institucija odvuklo bi Bosnu i Hercegovinu još dalje od evropskih tekovina, a evropski put bio bi stavljen na čekanje. Ovo bi imalo negativne posljedice po građane i ekonomiju. Održiva rješenja su samo u dijalogu unutar institucija. Dijalog su pokušali imati članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine koji su ugostili komesara Varhejija. Ipak čini se da pozicije i dalje ostaju iste. Prijedlog Milorada Dodika o smanjenju broja pripadnika oružanih snaga za polovinu i dalje je neprihvatljiv Šefiku Džaferoviću i Željku Komšiću. Slično je s pitanjem državne imovine. Predložio sam da dva entiteta i Brčko distrikt naprave sporazum o tome, o imovini, gdje će priznati, jel to predviđa tako i Dayton, gdje će priznati da imovina koja se nalazi na prostoru entiteta pripada entitetima. O državnoj imovini treba da se vodi rasprava u državnom parlamentu. Treba se donijeti zakon o državnoj imovini od strane državnog parlamenta onako kako to traži od Bosne i Hercegovine Ustavni sud.
Saslušao je Varhej i lidere opozicionih stranaka iz parlamenta BiH. Što se njih tiče, prioritet je izborni zakon, ali i deblokada institucija, jer bez nje nema ni dovršavanja započetih projekata koji se finansiraju evropskim novcem, poput izgradnje koridora 5C. Jedan od uslova su proevropski zakoni o javnim nabavkama VSTS-u i sprečavanju sukoba interesa, koji su još u ladicama parlamentaraca. Potpuno je jasno da je vladajuća koalicija, vladajuće tri političke partije su antievropske i prokoruptivne. I njih ne interesuje evropski put. Evropska agenda je potpuno zaleđena i ništa ne čine po tom pitanju da budemo dio jednog uređenog organizovanog sistema. Ja sam govorio da razumijem tu strategiju dvokoraka, da se prvo harmoniziraju bošnjačko-hrvatski odnosi, pa onda stanje između Federacije i Republike Srpske, ali sam rekao da je neophodan prethodni korak, a to je zaustaviti destrukciju gospodina Milorada Dodika i vratiti se u institucije Bosne i Hercegovine. A prema riječima Olivera Varheja, daleko smo od uređenog sistema, jer su sve ključne reforme još na čekanju. Rudari 7 rudnika sa područja entiteta Federacija BiH, koji su od utorka prosvjedovali pred zgradom vlade Federacije u Sarajevu, u poslijepodnevnim satima donijeli su odluku o prekidu prosvjeda. Kažu da neće odustati od svojih zahtjeva i da je proizvodnja uglja obustavljena do daljnjeg. Rudari su između ostalog nezadovoljni novim pravilnikom o radu i radnom učinku kojim bi im, kako kažu, bile smanjene plate, odnosno povećana norma. Tražili su da najniža plata iznosi 1000 maraka, te da im se uveže radni staž. Vlada Federacije BiH sinoć je formirala pregovarački tim za razgovore sa predstavnicima rudara, ali i rudari su odbili pregovore. Premijer Federacije Fadil Novalić jutros je uputio zahtjev predsjedniku predstavničkog doma federalnog parlamenta Mirsadu Zajmoviću za sazivanje vanredne sjednice na kojoj bi se raspravljalo o zahtjevima rudara. Rudari poručuju kako im je ugrožena egzistencija. Sindikat stoji iza tih odluka koje su rekli, znači mi stojimo iza toga da nema proizvodnje, pa ćemo vidjeti dok ćemo istrajati, ko će popustiti, gdje, da li nas ima, da li nas nema, da se jednom i to odluči. Imamo li posla, nemamo li posla, upitne su nam plate iz mjeseca u mjesec, to je više prešlo svaku mjeru. Ako oni mogu bez uglja, onda nek mogu, ako ne mogu, nek dođu nama pa ćemo se dogovoriti. Znači definitivno nema? Definitivno nema nikakvog odstupanja, ako mogu bez nas, nek mogu, a ja mislim da ne mogu. Tokom dana rudarima i mini koncertom podršku pružila i grupa Dubioza Kolektiv. Zbog obustave proizvodnje uglja u rudnicima koji se nalaze u koncernu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, od sutra se gase dva bloka u termoelektrani Tuzla. Admir Andelija, generalni direktor Elektroprivrede, rekao je da će raditi samo jedan kotao bloka 3 u Tuzli da bi se obezbijedila toplotna energija za Tuzlu i Lukavac. U termoelektrani Kakanj ima zaliha uglja za samo 10 dana. Nakon toga, upozorio je Andelija, isporuka električne energije bit će ugrožena. U Elektroprivredi su pozdravili odluku sindikata da prekinu proteste u Sarajevu, ali i navode da je neophodno brzo pokrenuti proizvodnju uglja. Da će sindikat pristat na određenu vrstu kompromisa, odnosno razgovora, nastavak razgovora o rješavanju problema, i mi očekujemo da iz tih razgovora onda proizađe i naravno nastavak proizvodnje. Nikome ne odgovara ovakvo stanje. Elektroprivredi je ogroman balast, taj nedostatak, već evidentan nedostatak energije u sistemu koji kompenzujemo nabavkom na tržištu električne energije, a naravno da i rudnici neproizvodnjom neće ostvariti prihod i onda ćemo doći u situaciju da ćemo imati veoma vrlo brzo problem sa isplatom novembarskih plata. Mi ćemo analizirati sve ovo i donijeti najkvalitetniju moguću odluku. Mislim da definitivno znamo u potpunosti s kim imamo posla. Ovo što smo doživjeli ovdje u ovih dva dana koja smo boravili, nama daje za puno pravo da budemo jako oprezni, jako obazrivi i moramo voditi računa zbilja o svakom svom potezu, pa da li ćemo i pregovarati, odlučit ćemo do kraja ovog dana. Za sve građane koje električnom energijom snabdijeva Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, važno je da se što prije pronađe rješenje da bi se normalizovala proizvodnja uglja u rudnicima, te da se ne bi dovelo u pitanje snabdijevanje strujom. Ako sadašnje stanje potraje, ono će, htio to neko ili ne, direktno pogoditi građane.
Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske kao ovlašteni predlagač podnio je apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti zakona o neprimjenjivanju kaznenog zakona BiH na području Republike Srpske. Ovaj zakon Narodna skupština Republike Srpske usvojila je 30. srpnja, tri dana nakon što je bivši visoki predstavnik Valentin Incko nametnuo izmjene kaznenog zakona BiH kojim se zabranjuje i sankcionira negiranje genocida i ratnih zločina, kao i veličanje osoba pravomoćno osuđenih za ratne zločine. Fahrudin Radončić, pravomoćno oslobođen optužbi zbog ometanja rada pravosuđa, tužio je Bosnu i Hercegovinu zbog neutemeljenog uhićenja i vremena tijekom postupka provedenog u pritvoru pod mjerama zabrane. Pravobraniteljstvo BiH je zatražilo da se zahtjev odbaci kao neutemeljen. Podsjećamo, Radončić je uhićen 25. siječnja 2016. godine zbog osnovane sumnje da je počinio kazneno djelo udruživanje radi činjenja kaznenih djela, ometanja rada pravosuđa te primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Svjedočenjem tri uposlenice Federalne uprave civilne zaštite nastavljeno je suđenje Fadilu Novaliću i drugima, optuženim za kupovinu 100 kineskih respiratora po cijeni od 10,5 milijuna maraka. Harisa Pepeljak, viša referentica za uredsko poslovanje u sektoru za opće i pravne poslove, svjedočila je prva. Pepeljak je izravno radila na protokolu, a tijekom svjedočenja potvrdila je kako je 3. travnja 2020. godine protokoliran prijedlog za nabavu 100 respiratora, kao i ugovor sa Srebrnom malinom Fikreta Hožića, na kojem je navedena vrsta respiratora HCVE003, ali da nije protokoliran ugovor za kupovinu respiratora druge vrste ACM812A. Nakon nje svjedočile su Meliha Glavnić i Selma Hadžić. Naredno ročište zakazano je za 1. prosinac. Prizivno vijeće suda Bosne i Hercegovine nakon obnovljenog postupka pravomoćno je osudilo bivšeg državnog ministra sigurnosti Sadika Ahmetovića na 6 mjeseci zatvora zbog zlouporabe službenog položaja ili ovlasti, javlja BIRN. Proglašen je krivim kako je svjesno iskorištavao ovlasti kako bi pribavio imovinsku korist svom vozaču Adnanu Bektiću, potpisujući s njim ugovore o djelu 2012. godine za poslove za koje je znao da ih ne obavlja, javlja Detektor. Vijeće je naložilo da se od Bektića oduzme nezakonito pribavljenih 4.014 maraka. Pandemija koronavirusa u našoj zemlji ne jenjava u četvrtom valu. 48 osoba je preminulo od posljedica koronavirusa, a zaraza je potvrđena kod 825 osoba. S ovim je ukupan broj preminulih od koronavirusa u našoj zemlji povećan na 12.386 osoba. Od početka pandemije do sada zaraženo je 271.323 osobe. Europa je i dalje epicentar pandemije koronavirusa. Najveće povećanje broja zaraženih bilježi Njemačka, dok liječnici u toj zemlji upozoravaju kako je sve više mladih na respiratorima. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, brojne zemlje Europske unije razmatraju uvođenje dodatnih mjera. I Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju, nastavi li se povećavati broj preminulih, Europa bi do proljeća mogla imati još 500.000 preminulih od koronavirusa. U Njemačkoj je stupio na snagu novi zakon o zaštiti od zaraznih bolesti, a više saveznih pokrajina pooštrilo je epidemiološke mjere. Prema izjavama nadležnih iz instituta Robert Koch, u posljednja 24 sata zabilježeno je gotovo 67.000 novozaraženih. Posebno zabrinjava veliki broj mladih kojima je sve češće neophodno bolničko liječenje. To je još jedna bitna razlika u odnosu na prošlu godinu. Sve više je mladih na intenzivnoj njezi. Vrijeme liječenja je znatno duže, što dovodi do duže zauzetosti kreveta na intenzivnoj njezi. Stoga kreveti na ovoj njezi nisu dostupni za druge pacijente. Povećanje broja zaraženih koronavirusom bilježi i Francuska, što je primoralo vlasti da razmišljaju o novim epidemiološkim mjerama. Novi set mjera trebao bi biti objavljen već sutra, a iz vlade ukazuju na potrebu jačanja kampanje vakcinacije. Situacija je jasna. Naša epidemiološka situacija se očito pogoršava. Broj dnevnih slučajeva povećan je za gotovo 80% tokom samo jedne sedmice i sada u prosjeku imamo 20.000 novih slučajeva dnevno. Jučer je prijavljeno više od 30.000 novozaraženih, što je broj sličan onom kojeg smo imali na vrhuncu četvrtog vala. Zabrinutost širenjem koronavirusa dijeli i Svjetska zdravstvena organizacija, čiji regionalni ured za Europu predviđa povećanje broja smrtnih slučajeva u narednim mjesecima.
Upozoravaju i na pritisak kojem bi mogle biti izložene bolnice širom Evrope. Vrlo smo uznemireni. Prošle sedmice smo premašili granicu od 1,5 milijuna smrtnih slučajeva. Ako nastavimo sadašnjom putanjom, predviđamo više od 500,000 smrtnih slučajeva do proljeća sljedeće godine. To je stvarno zabrinjavajuće. To je trošak i za zdravstvo, ali i veliki udar na naše bolnice i cijelu zajednicu. I dok medicinski radnici vode borbu sa koronavirusom, sve je glasniji otpor prema epidemiološkim mjerama koje se uvode širom Evrope. Stotine Ukrajinaca marširale su ulicama Kijeva protestujući protiv odluke ukrajinske vlade da uvede obaveznu vakcinaciju državnih službenika, nastavnika i ljekara. Uprkos obećanju predsjednika Zelenskog da će svakome ko pristane na vakcinaciju biti uplaćen novčani iznos od oko $40, stopa vakcinacije u Ukrajini iznosi tek nešto više od 23%. Olaf Scholz bit će novi njemački kancelar i predvodit će trostranačku vladu sastavljenu od socijaldemokrata, zelenih i slobodnih demokrata. Rezultat je to koalicijskog dogovora koji je danas i službeno predstavljen. Scholz će na mjestu kancelara zamijeniti Angelu Merkel koja je tu dužnost obnašala 16 godina. Prema koalicijskom dogovoru Ministarstvo vanjskih poslova pripašće stranci zelenih, dok će prvi čovjek slobodnih demokrata, Christian Lindner, biti na čelu Ministarstva financija. Postignuta je semafor koalicija. SPD, Zeleni i FDP su dogovorili zajednički koalicioni sporazum, a time i saziv nove vlade. Sporazum sada predajemo našim strankama na odobravanje i sada krećemo u intenzivnu kampanju da dobijemo u narednih 10 dana stranačku podršku. Cilj nam je predvoditi prvu koaliciju crvenih, žutih i zelenih na saveznom nivou. Koalicija je ustanovljena pod jednakim uslovima za tri partnera koji će unijeti novu snagu za dobrobit naše zemlje. Novoizabrana švedska premijerka Magdalena Andersson podnijela je ostavku samo nekoliko sati nakon što je imenovana, kada je njen koalicijski partner iz stranke zelenih napustio vladu. Na tiskovnoj konferenciji kazala je kako želi podnijeti ostavku na mjesto premijerke, ali da je spremna ponovno pokušati kao čelnik jednostranačke vlade. Sve srednje škole u zapadno-hercegovačkom kantonu, osim nekoliko odjela srednje strukovne škole u Ljubuškom, danas su stupile u opći štrajk. Gotovo 30 dosadašnjih sastanaka sa kantonalnom vladom nije urodilo plodom. U štrajku su im se pridružila i kolege iz osnovnih škola. Početkom veljače 2019. godine istekao je kolektivni ugovor članovima sindikata srednjih škola u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Od tada su sa županijskom vladom imali oko 30 sastanaka, bez dogovora svaki put. Loši uvjeti rada i niske plaće također su razlozi današnjeg stupanja u generalni štrajk. Iz vlade poručuju, već smo povećali plaće proračunskim korisnicima. Da ne bismo zvučali bahato, kako smo nezadovoljni povećanjem plaće, to povećanje plaće iznosi za profesora početnika negdje oko 45 maraka. I sa tih 45 maraka on opet ima plaću 990 maraka, što je ispod federalnog prosjeka. Da ne govorimo o profesorima koji imaju više godina staža, oni imaju veće plaće samo na taj staž. Na primjer, profesor sa 20 godina staža iziđe negdje oko 1150 maraka, možda 10-20 maraka gore dolje. Mi imamo neke limite, imamo proračun i ne možemo se dovesti u poziciju da ugrožimo proračun. Ugrožavanje proračuna znači ugrožavanje normalnog života u županiji. Za sad nismo u mogućnosti više. Stanjem u obrazovanju u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj nisu nezadovoljni samo u srednjim školama. Nezadovoljni su i u osnovnim školama koji su danas održali štrajk solidarnosti, ali i štrajk upozorenja u vidu neodržavanja drugog sata u obje smjene. U zadnjih 12 godina naša plaća povećana samo 12%, s tim da smo u jednom periodu imali i umanjenje plaće od nekih 8%. I ono što je vlada najavila da je kad je bilo povećanje 2017. od 5%, to je bilo samo povrat onog umanjenog dijela ranije. Inače, vlada Županije Zapadno-Hercegovačke jedina je u federaciji koja nema potpisan kolektivni ugovor u sektoru obrazovanja. Neformalna skupina građana okupljena pod nazivom Stop izgradnji mini hidroelektrana na Kasindolskoj rijeci uputila je otvoreno pismo ministrici za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske Srebrenki Golić. U pismu traže obustavu rada mini hidroelektrane Podivić i izgradnje mini hidroelektrane Samar.
Nama je uskraćeno pravo da odlučujemo šta želimo da se gradi u našem gradu. Uskraćeno nam je pravo da se neposredno izjasnimo o njihovoj izgradnji, ali nam je uskraćeno pravo da se izjasnimo o njihovoj gradnji posredno preko naših odbornika u Skupštini grada. Veći neki investitori, jer smo mi obustavili zaključkom određene postupke, tužuju naše ministarstvo i vladu, odakle nama pravo da obustavljamo određene radnje i neka prava koja su stečena u nekom ranijem periodu i da imaju pravo na to. Kampanja 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja počinje sutra u više gradova u našoj zemlji. Kampanja će sadržavati specifične aktivnosti i poruke za podizanje svijesti kako bi se obilježili 25. studeni Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, 1. prosinac, Svjetski dan borbe protiv HIV-a, odnosno AIDS-a, 3. prosinac, Svjetski dan osoba sa invaliditetom i 10. prosinac, Međunarodni dan ljudskih prava. U okviru kampanje bit će organizirane predstave, likovne izložbe, promocije knjiga i drugi kulturni događaj, više od 25 radionica, predavanja i diskusija, ulične akcije usmjerene na podizanje svijesti građana o rodnoj ravnopravnosti, rodno zasnovanom nasilju i ljudskim pravima. U povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu je održan 11. međunarodni znanstveni skup Bosansko-Hercegovačka država i Bošnjaci. Skup je organizirala Bošnjačka zajednica kulture Preporod s ciljem odgovaranja na neka od ključnih pitanja države BiH i u ovom slučaju bošnjačkog naroda. Središnja tema bila je posvećena gorućem pitanju u javnom diskursu, a to je odnos građanskog i etničkog u političkoj kulturi. Na ovo pitanje nastojalo se odgovoriti interdisciplinarno, kao akademska zajednica neopterećena dnevnom politikom. Imajući u vidu pluralnost bosansko-hercegovačkog društva i njegovu složenost, rečeno je kako isključivost u bilo kojem smislu nikako ne može biti rješenje. Isključiva rješenja ovdje nisu moguća, zato ovdje dakle nametanja nisu moguća, zato je ovdje uvijek i nužan dijalog, uvažavanje s jedne strane i kolektiviteta, koje dakle ne možemo zanemariti, i s druge strane naravno uvažavanje individualnih građanskih prava. Premijerna izvedba predstave Proces 10693 koja progovara o ubojstvu osmoro djece na igralištu u Vitezu 1993. godine bit će održana u subotu od 20 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru. Trosatna predstava podijeljena je u tri čina, a autori kažu kako je njihova namjera bila izbjeći patetiku, kič, banalnost i aktivizam, te rafiniranim i suptilnim pristupom progovoriti o intimnim stanjima onih koje je ta tragedija najviše pogodila, obiteljima žrtava. Nakon predstave u planu je snimanje istoimenog filma i radiodrame. Predstava će sigurno biti jako intenzivna za publiku, ali to ne znači da će se ta intenzitet, da je nešto čega bi se publika trebala bojati, već da pače poziva ih da se na neki način prepuste i oslobode i neke dijelove sebe, da nešto razumiju na drugi način i da izađu mrvicu drugačiji. Koristimo maltene cijeli prostor Hrvatskog narodnog kazališta, a u glumačkom smislu ona meni osobno bila najveći izazov u mojoj karijeri koja je u Hrvatskom narodnom kazalištu duža već od 20 godina. Tako da ono bez sumnje ostaće zabilježena kao nešto vrlo, vrlo neobično kada čovjek ono mora otvarati neke fajlove unutar sebe koje je već davno zakopao ili mislio da ih je zaboravio. Vrh Bosanska nadbiskupija priključila se danas inicijativi organizacije Kirše iz Not, te je osvjetljavanjem Sarajevske katedrale u crveno izrazila solidarnost sa progonjenim kršćanima diljem svijeta. Katedrala Srca Isusova je tom prigodom od 17 sati do ponoći obojena crvenim svjetlom. Euharistiju je predvodio nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić u zajedništvu sa vrhbosanskim nadbiskupom koadjutorom monsignorom Tomom Vukšićem. Kirša iz Not, međunarodna katolička humanitarna organizacija sa papinskim pravom, već godinama posljednje srijede u studenom diljem svijeta pokušava skrenuti pozornost na kršćane koji trpe zbog svoje vjere. I toliko u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama i laku noć.